Gledate filmske vijesti Klasik TV-a. Prije 2 mjeseca odjeknula je vijest koja je mnoge zaprepastila. Legendarni glumac Velimir Bata Živojinović doživio je teški moždani udar. Od tada se ova glumačka zvijezda bori za život. Iako su neki srpski tablidi objavili kako mu se stanje pogoršalo, njegova je supruga to demantirala. Lula Živojinović objasnila je da je Batino stanje s obzirom na težinu bolesti zadovoljavajuće, te da se oporavlja. Rekla je kako bi uskoro oporavak trebao nastaviti u toplicama. Trenutno mu cijeli glumački svijet, kao i mnogobrojni štovatelji njegova rada, drže palčeve. Svi se nadaju da će 80-godišnji Bata i iz ove bitke izaći kao pobjednik. Redatelj Krsto Papić vratio se s nedavno završenog filmskog festivala u Montrealu bogatiji za još jedno priznanje. Njegov dugometražni film Cvjetni trg dobio je nagradu Freedom of Speech. Stručni žiri nagradio ga je za smjeli prikaz globalnog problema korupcije i organiziranog kriminala. Ni film Beli lavovi Lazara Ristovskog nije ostao nezamijećen u međunarodnom filmskom svijetu. Dapače, na netom završenom međunarodnom filmskom festivalu u Draču u Albaniji izazvao je velik interes. Stoga ne čudi nagrada Međunarodnog udruženja kritičara Fipreski. Inače, ovaj atraktivni film možete gledati i u programu Klasik TV-a. A nagrade su se proteklih tjedana dodjeljivale i u Vukovaru i u Širokom Brijegu. Tako je hrvatski film Kralj redatelja Dejana Ačimovića 2 puta nagrađen. Na 6. Vukovar Film Festivalu proglašen je najboljim dokumentarnim filmom. Na 13. Mediteran Film Festivalu u Širokom Brijegu osvojio je pak nagradu publike. I dok je film skupljao nagrade, njegov glavni protagonist, bacač kugle Darko Kralj, na paraolimpijskim igrama okitio se srebrnom medaljom. Čestitamo svim nagrađenima. Svi ljubitelji dobrog filma pravu poslasticu od 16. do 22. rujna mogu pronaći u Splitu. I to na 17. Split Film Festivalu. Raznovrstan izbor dugometražnih i kratkometražnih filmova u konkurenciji, filmske radionice, predavanja, prezentacije samo su dio programa koji ćete pronaći u gradu pod Marjanom. Oni koji su pak bliže kontinentu jednako zanimljive sadržaje mogu pronaći u Karlovcu, gradu domaćinu filmske revije mladeži i Four River Film Festivala. Naravno, i ovdje vas očekuje bogati natjecateljski i popratni program, a dodjeljuje se i nagrada Žuta zastava, i to mladim filmašima koji svojim radom doprinose nenasilju na filmu. Edukacija, zabava i dobar film na jednom mjestu i više nego dovoljno razloga za posjetiti grad na 4 rijeke. A kad smo već kod regionalnih filmskih festivala, nikako ne smijemo preskočiti 15. izdanje Festivala slovenskog filma koji se tradicionalno održava u Portorožu. Sve koje zanima bogata ovogodišnja slovenska produkcija igranih, dokumentarnih i animiranih filmova mogu je pogledati od 27. do 30. rujna. Počinje sezona objava nacionalnih kandidata za nagradu Oskar, a u regiji među prvima je svog kandidata odabrala Srbija. Njihov je kandidat film Gorana Paskaljevića Kada svane dan, u kojem glavnu ulogu tumači Mustafa Nadarević. Zanimljivo, manjinski koproducenti ovog filma su Francuska i Hrvatska. U finalni krug nominacija za nagradu Prix Europa ušao je dokumentarac, ratni reporter redatelja Silvestara Kolbasa u produkciji Faktuma. Intimna je to ratna priča o agresiji na Hrvatsku 1991. godine. Film je već nagrađivan brojnim nagradama, poput Oktavijana i nagrade Vladimir Nazor. Sada mu se smiješi i najvažnija europska televizijska nagrada. Svečana dodjela nagrada održat će se u Berlinu 26. listopada. Gledali ste filmske vijesti Klasik TV-a.